nismo bili pozvani na ovaj sastanak. Očigledno ljevica pokušava se pred same izbore što više zbližiti. Mislim da u tome oni konačno ipak neće uspjeti, s obzirom da se tu radi prvenstveno o velikom broju zastupnika koji su se unutar sebe posvađali u prethodnom mandatu. Mi smo stava da apsolutno treba doći do raspuštanja Sabora, jer je ovo sve otišlo toliko sad predaleko, posebno sa jučerašnjim izborom Ivana Turudića na čelno mjesto DORH-a, ali naše nezadovoljstvo, primjedbe, prijedloge, zakonske prijedloge trebamo rješati ovdje u Hrvatskom saboru. Znači, to se ne može van Sabora rješati. Sam spominjete i kažete da je vrijeme za raspuštanje Sabora. Ista ta grupa ljudi je najavila i skupljanje potpisa baš u tu svrhu. Hoćete li onda dati svoj potpis? Pa, ukoliko budu tražene, nemamo mi nikakav problem što se toga tiče. Kao što smo rekli, stava smo da bi bilo najbolje da se Sabor što prije raspuštanje.